U Živinicama u naselju Svojat pronašli smo Jasmina. Ljubav Jasmina i njegove supruge prema kornišonima je, kako smo mogli vidjeti, neizmjerna. Ljubav prema povrću javila se prije 25 godina kada je Jasmin radio sa svojim ocem. Kako nam je rekao, zadovoljan je sa svime što ima. Radili su za Banoviće, Kladanj, Kalesiju i mnoge druge gradove, a sada rade samo za Živinice. Rekao nam je da se sada ovim poslom pretežno bave starije osobe, a da mlađe generacije odlaze za bolje. Pa vidi, mi smo se od uvijek bavili poljoprivredom. Otac mi je se bavio poljoprivredom, pa sam i ja naslijedio. Znači, bavili smo se uzgojem jagode, kompira, žitarica i tako. Da smo 1998. prešli na krastavac kornišu. A znači to da ste naslijedili možda to od oca, od roditelja, ili je bio još neki razlog zašto ste se odlučili baš da otvorite ovo sad, da radite? Pa vidi, to je jedan dodatni motiv zarade. Znači, mi smo odlučili jedan dodatni motiv zarade i vidjeli smo da ima se računa proizvoditi krastavac kornišom, i tako da smo se odlučili i već radimo 25-26 godina krastavac kornišom proizvoditi. Sad mi trenutno brojimo 55 ranova udruženja. Nekad smo brojali često 30, međutim, ono neplaćanje, otkupa krastavca kornišona, gdje smo imali problem 2016. gdje smo proizveli krastavca kornišona 1850 tona. Tako da smo sad pali i pokrijemo samo opštinu Živinice. Prije smo pokrijevali Kladanj, Banoviće, Kalesiju i mnogo druge gradove. A jel imate u ovom udruženju posebne skupine ljudi koji se bave uzgojem, koji sade, beru? Da, znači imamo mi svoje kooperante koji svako za se radi i gdje postižu ekstra dobre rezultate. Znači, ove godine smo bili planirali 120 tona krastavca kornišona, mi smo to nadmašili. Od koliko sati dolazite ovdje, koliko ostajete dnevno? Pa vidi, mi prvo izutro ustajemo u 6 sati, idemo na svoje parcele, oberemo krastavac kornišon. Ovdje udruženje starta s radom prijemom krastavca od 1 sat pa do 6 sati navečer. Možete li nam reći kako je bilo za vrijeme ove pandemije? Pa vidi, mi smo uvijek imali neke probleme oko krastavca kornišona. Ako nije isplata, jest onda problem izvoz krastavca kornišona. Znači, uvijek nađe se neki problem. U svakom pogledu uspjeli smo rješavati te probleme i zadovoljni smo. Je li sarađujete sa nekim? Sarađujemo, mi sad trenutno radimo za ZZ Gračanku. Oni nama otkupljuju, znači s njima sam sklopili ugovor udruženja kornišoni i Gračanka. Gdje smo prezadovoljni, znači 3 godine radimo s njima, gdje smo prezadovoljni, znači naše kooperante na vrijeme isplaćuju ono kako smo potpisali ugovor, tako ga i poštuju. A koji članovi, pretpostavljam pošto je to porodično onako, koji članovi porodice su onako najveći radoholičari ovdje? Pa vidi, sad ko hoće da radi, on će raditi, najviše to rade i sad pretežno starije osobe. Znači starije, mlađa osoba, vidimo i mi sami, da odlazi, traži bolje stanje. Međutim, ima i omladine koja se posvetila, kaže neću ja iz Bosne, ja ću se prihvatiti ovog posla. I kako su oni zadovoljni ovdje? Pa sad trenutno su zadovoljni, pa ćemo vidjeti. Znači, ko hoće da radi, može da zaradi. Ko neće, znači, ti odi bilo gdje, moraš raditi da bi zaradi. A kako ste vi zadovoljni s njima? Ja sam trenutno zadovoljni i prezadovoljni, ja bih im se čestitao na ovoj godini, znači uspjeli smo ono što smo planirali, nije da smo uspjeli, nego smo i nadmašili. Dobro, s obzirom da nas je ova kiša malo omela, sad trenutno ne možemo tamo da vidimo te parcele i te kornišone, poslije ćemo svakako otići tamo da snimimo to. Je li osjetite u zadnje vrijeme neki veći napredak ili... Pa ide iz godine u godinu ovo kako smo počeli, znači mi smo sad, kažem, počeli smo se baviti kornišonom prije 25 godina, pa uvijek dođe problemi nekakve da ima. 96. imali smo jedan veliki pad, međutim sad od 96. pa nadalje idemo postepeno, ja mislim da ćemo vratiti ono što smo imali prije par godina. Kako funkcioniše to? Kako uzgajate, kako sadite, kada berete? Pa vidi, sadnja kreće, znači, od 15. do 20. maja, znači dobiju u kontejnerske sadnice i ona kreće, znači od 15. do 20. Od 20. znači kreće navodnjavanje, sistem, sve to mora biti spremno prije sadnje, to se pripremi i postepno imamo svoje agronome na terenu gdje daju našim proizvođačima uputstvo. Znači negdje oko 20. 22. jula kreće berba, tu su neke male količine, možda od 5 do 10 kg. U junu, već kreću veće berbe. Znači, negdje zavisi koliko ima koju površinu, bere se negdje od 150 do 200 i šta ja znam ko ima više duluma, znači od 2 do 3, evo imamo mi sad trenutno 5-6 kuperana koji imaju po 3 duluma, oni su brali nekad i po tom dnevno. Znači kreće se izutra od 6 i sve dok se ne završi. Svi smo mi tu zajedno, znači udruženje djeluje za sve, znači mi zajedno radimo i gledamo što bolje cijene da postignu za naše proizvođače, znači udruženje zajednički radi i zajednički postiže ove rezultate sve. Bez njih, znači, ne bi mogli ovo postići. Je li imate suprugu, djecu, je li oni radi tu? Ja i supruga tu najviše radimo, djeca smo i vani, znači oni su ošli sad tamo, vide svoju viziju, ja i supruga smo, znači, sad kajemo 25, 26 godina, tim se bavimo i dok mogu, ja to ne planiram odustati toga. A znači djeca su odustala, otišla, je li tako? Pa djeca vide svoju viziju tamo, mada ovaj malo, taj ja znam, omladna ko omladna razmišlja, ima drugačije razmišlja i tako. A nije ih ni u jednom momentu povuklo da rade s vama ovo? Pa vidi, radili su, ne mogu reći da nisu radili, radili su oni tu i oni su tu imali volju, međutim sad ti kažem kad dođe neplaćanje, kad on hoće da naplati ono što je radio, nastaje problem i tu su djeca jednostavno tu zasjekla i izgubila volju. A jel bi imali vi volju svakako da su oni ostali pa da rade s vama ili ste zadovoljni ovako? Pa vidi, što ne bi imao, dijete mi je tu pred kućom, znači ne razmišljam, tu mi je porodica na okupan, međutim šta da sad radimo, država je kakva je takva, država malo treba stati za mladine, dati im stimulans, međutim država ko država. Pa imamo ovu curicu, sad je pisala prvi srednje i ona za sebe malo radi, damo ju stimulansa, evo ti bije rede, što nabere se, uzmi za škole, za odjeće, opremu i tako, i da ima volju. A supruga, ona nije bila u mogućnosti da dođe, da razgovaramo ovdje? Pa da, ona je imala neke obave, zašla u Živinice, nešto tako, ali zadovoljni. U suštini svi smo zadovoljni. Da nismo zadovoljni, ne bi ga radili. Tako je, svakako. Jasmin ne planira odustati od ovog posla sve dok bude mogao raditi. Jedna njihova djevojčica koja je krenula u prvi razred srednje škole radi sa njima i, kako nam je rekao, oni je stimulišu za dalji rad. Što se tiče njihovog rada, rade samo sa jednom vrstom kornišona. Kada smo ga pitali je li teško raditi, rekao je da sve što se mora nije nimalo teško i ako sve na vrijeme radimo, lako je. Ovo je krastavac Kibrija, znači mi smo... Radimo ga već 5-6 godina, prije njega smo radili krastavac Motivu, on je naslijedio znači Motivu, gdje ekstra daje dobre doprinose, znači i tako da ga i otpornije na bolesti. Krastavac znači Kibrija. Na dulum negdje dadne od 9 do 10 tona krastavac kornišuna ko radi po propisima i po uputama naših agronoma. Znači, što se tiče krastavca kornišuna, ja se njim bavim već 25-26 godina i kad pogledam, znam šta misli. Mene ne treba ni agronom, ništa, ja sam to već usavršio. Svaka čast. Je li imaju ovdje još neke vrste ili je samo ta jedna? Mi radimo tu sad vrstu, znači rekao sam malo prije Kibriju i mi ćemo i raditi dok ne dođe neka druga sorta koja će davati bolje doprinose. Sad trenutno mi smo prezadovoljni s ovom sortom Kibrijom. Ja i žena to sadimo, znači kad dođe mi moram pripremiti ovu dole foliju, znači redice i onda idemo. Ja ove rupe bušim, imamo za rupe i izbušim, ona kasnije za mnom sadi i to je to. I je li teško to? Znači spali direkt, to mora prije svega biti, znači prije sadnice je usposobljeno. Kad usposobimo to, onda dolazi sadnica, sadnica se sadi, navodnjavanje isto mora biti spremno da bi ti odmah mogu pustiti biljci da zaljivane vodu i hranu. Sve što se mora, znači nije teško. Mora se raditi, mora se zaraditi, mora se boriti za život. Ja ne vidim da je meni teško. Znači sve ako na vrijeme odradiš, nije teško. Ako ti to zapustiš pa danas ću sutra, onda dolazi problem. Kao i sve ostalo. Jeste, jeste. A kako vam je bilo tokom ovih vrućina? Kako ste radili? Je li pravilo probleme krastavčićima? Znaš gdje je pravilo probleme? Probleme je pravilo gdje nisu imali proizvođači dovoljno vode. Tu je pravilo nam problem. Mi ovdje tu imamo rijeku, imamo svoju pumpu i bacamo koliko nam treba vode i tako da nismo imali mi problema. Na drugim parcelama gdje je bilo problema. Bilo je na par parcela gdje su ljudi ostali bez vode i tako da smo... I on je završio, faktički završio. Krastavac neće, znači krastavac hoće vodu. Ja kažem, svakom sam rekao i kad potpisujemo ugovore i pravimo, ko nema vode, neka ne sadi. jer krastavc živi od vode. A kako vam je bilo raditi ovdje po ovim visokim temperaturama? Pa vidi, mi ustajemo izutra, znači u 6 sati, ovdje smo i negdje do 10, mi smo završili. Znači dok nije zagrijalo, vi već skoro odradili. Znači onaj koji je ustao u 7-8 sati, on ima problema. Da, da, da. Znači na krastavcu moraš poraniti da ne bi dočekao one vrućine i onda je problem. Ako poraniš i rano bereš, znači nemaš problema, do 10-11 se završi vrućine, prebereš, klasiraš, predaš i idi odmaraj, spavaj. Svaka čast, znači organizacija na nivou, kako mogu primijetiti. Mora biti tako, koliko se radi, toliko se i zaradi. Koliko rada i truda, toliko ćeš se zaraditi. Znači ima ljudi kosiju taj krastavac, kaj nisam ništa zaradio, ali nije radio. Znači moraš raditi, moraš posvetiti se. On isto mala beba, hoće da se njeguje, hoće zaštitu, hoće svoje sve ono što mu treba. Naravno. E, jel ima negdje tih malih da možemo da vidimo? Pa možda se vidjeli. Da, da. Znači ima, evo. Mada sad kažem, malo prije sam rekao, ti krastavci, evo viš, to je ti krastavci su već na prolazu. Ali opet ima, zadovoljna sam, znači opet nekako se nabere preko 100-150 kila. Ali pravo je se nekad po 500, 250, 300, 500, zavisi sve od noćnje temperatura. Krastavac hoće 20 stepeni do 22 stepena noćnu temperaturu, ako je preko, on miruje. Ako je ispod, isto miruje, znači on mora ima svoje ono normalno. Supruga, je li ona ima neki poseban način kako to njeguje, prati, čuva ili je ustavljena? Ona se ispraksala koja, znači ako mene ne ima, ona zna šta treba, koja hrana, koje gnojivo, koja sve prepara, zašta, sve, znači nije malo 26 godina ovim se baviti. Ja kažem, dok mogu, ja ću ga raditi i sijati. Znači dok mogu snagom, osjećam se snagom da mogu, ja ću ga raditi. Znači ima se računa, mogu pričati šta hoće, ali treba i raditi. Znači, računica je jasna, znači pomnoži 10 tona, kad evo mi smo negdje oko 12 toni, pomnoži puta toliko pa da vidiš koliko si zaradi. Ja kako vidim mogu doći do zaključka da ste vi veliki zaljubljenik u ovome svemu, je li tako? Je li supruga isto tako? Pa naravno, stvar, znaš kad nešto uđe u srce, kad zavoliš neku biljku, ne znam ja sad kad budem, ja volio ovo da prenesem, ali eto tako djeca da se ošla, odlučila sa svojim, da sam prenio nasljedstvo što sam ja primio za oca svog. Međutim, djeca možda prihvati, ne zna se nikad, možda opet se odluče na ovu varijantu. Dobro, fino ste vi nas upoznali s ovim. Ja ovako lično što se tiče ovih kornišona, samo znam kad ih treba pojest i kad ih pokiseli i donesu onako fino ukusne. Hvala vam na ovom razgovoru i želimo vam naravno puno sreće i u daljem radu. Hvala i vama što ste nas došli u Bić i ja vama mnogo sreće želim u radu, vašem poslovanju. Šta da kažem, još jednom osjećam hvala što ste došli. Hvala i vama puno. Kako reče Jasmin, tako to biva kada zavolite neku biljku pa vam taj posao uđe u srce. Uvjerili smo se da sve što se radi s ljubavlju može i tekako uspjeti. Veliko hvala gospodinu Jasminu na gostoprimstvu, na razgovoru i na tome što nam je svojim primjerom dokazao da svaki posao treba raditi sa puno ljubavi.